nije bilo nekih tema. Međutim, nakon jučerašnje koordinirane akcije premijera i njegovog ministra obrane, moram neke stvari opet reći, jer je situacija ozbiljna. Kogod to svodi na pitanje ega, a to slušam danas i jučer cijeli dan, je neozbiljan prema ovoj državi. Ovo su ozbiljne stvari. I ovo je ozbiljan pokušaj rasturenja ustavnih i vladavinskih prava. A to vam govorim kao bivši premijer i kao sada predsjednik Republike, kao netko koji je sudjelovao osobno u kreaciji ovakvih kadrovskih rješenja, kao što je imenovanje ravnatelja vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, koja je jedna od triju agencija, čiji čelni ljudi, čelna osoba se bira i postavlja isključivo usuglašavanjem između predsjednika i premijera. Dakle, premijer sam bio 2012. sljedeće 4 godine. Sjećam se izbora Dragana Ozamčića na čelo SOA-e, brigadnog generala Klanca na čelo VSOA-e, Ivice Kindera, general vojnika, na čelo VSOA-e 2015. godine, ponovnog izbora, dakle izbora Danijela Markića, još jedan mandat na čelu SOA-e, izbora Valentina Franjića na čelu Odbora vijeća za nacionalnu sigurnost, uvijek ista priča, jasna priča, usuglašavanje i dogovor. Nikakvi posrednici, nikakvi ministri, ništa. Evo da se vratim na zadnji slučaj VSOA-e koji detaljno pamtim, a sad sam još osvježio neke memorije. Dakle, u 6. mjesecu 2015. godine predsjednica Republike je Kolinda Grabar-Kitarović. Odnosi nisu dobri, ona je izabrana, pobjedila na izborima, nije prošlo mjesec dana, tražila moju ostavku. Nekakvim pismom, nešto, to su sve činjenice. Dakle, ja sam to mogao prekinuti svoju komunikaciju s njom, što nisam nikada. I nije to bilo jedino. Međutim, sredinom 2015. godine bira se prva osoba vojno-sigurnosne agencije. U stvari, mandat prije kraja završava brigadnom generalu Klancu. Bilo je nekih nesporazuma, neću reći nepravilnosti, i inicijativa tadašnjeg ministra obrane, mog suradnika, prijatelja, što je manje bitno, dekoriranog ratnog zapovjednika i heroja, što nije nebitno, jer i karakteri ljudi nisu nebitni, je bio prijedlog, ideja da to bude i sadašnji ravnatelj VSOA-e, Ivica Kinder, čovjek kojeg sam poznavao prije toga godinama, što nije nebitno. Međutim, to je samo bila ideja ministra obrane. S tom idejom ministra obrane je otišao predsjednici Republike, Kolindi Grabar-Kitarović, s kojom se viđao jednom tjednu, jednom u 2 tjedna i razgovarao, dakle držao se kontakt cijelo vrijeme. To se zove diplomacija, ali prije svega odgovornost na državu. Bez obzira na proplamsa i izljeve, ljutnje, bijesa, rada za jednu političku stranku, jer izbori, parlamentarni izbori su bili krajem te 2015. godine, dakle vrlo napeto razdoblje, vrlo delikatne odluke kao i uvijek. I Ante Kotromanović je došao gospođi predsjednici, ona je to saslušala sa svojim suradnicima, suglasila se s tim i to se zove usuglašavanje. Uloga ministra obrane je uloga tehnička, koji može imati neku ideju, ne mora. Inicijativa može doći od predsjednika vlade u ovom slučaju, što sam tada bio ja. Bilo bi jednako tako normalno, čak možda i normalnije, da dođe od predsjednika Republike, koji je vrhovni zapovjednik, međutim, mi smo se tada dogovorili. Onda je to išlo u Hrvatski sabor, imate u dokumentaciji Hrvatskog sabora i dopis sadašnjeg predsjednika Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, danas pokojnog doktora Miroslava Tuđmana, i ta procedura je privedena kraju, čovjek imenovan, to je bilo prije 8 godina. Kad sam postao predsjednik, sa sadašnjim premijerom imam iskustvo imenovanja, odnosno produljenja mandata gospodinu Markiću, kako to funkcionira? SOA, daleko najvažnija i najveća obavještajna agencija, broj 1 non plus ultra. Tako da je on mene nazvao, tako da smo razgovarali i da sam je rekao u redu. Nikakav ministar se tu ne pojavlja kao intermedijar, zakon je malo neobičan.
problematičan, jer za imenovanje ravnatelja SOA-e nema nikakvog posrednika, nikakvog fiktivnog predlagatelja, to su predsjednik i premijer. I onda je dopis pripremljen za supotpis, mislim ovdje, pa ga je prvo potpisao premijer i na kraju predsjednik. Pa smo onda imali prije dvije godine, dok smo Plenkovića još imali komunikaciju, imenovanje je vrlo važno dužnosti, važnije je SOA-e. To je Ured vijeća za nacionalnu sigurnost. Gospodin Valentino Franjić je bio moj prijedlog, ali ne preko medija, ne seljački pritiskom na Plenkovića, nego preko posrednika, možda čak i direktno, što je manje vidno, u svakom slučaju usuglašavanje. Dakle, usuglašavanje. Onda je gospodin Plenković zadnji tren nekakvim svojim manevrima, ne svojim takvim stvarima, gore pozvao gospodina Franjića, gdje ga je dočekalo valjda 10 ljudi iz HDZ-a, kad htio prikazati kao svoju inicijativu, s čime nema nikakvih problema. Čovjek je imao i radi svoj posao, dobro i kvalitetno. I sad ovo. E sad na ovo, i kad razgovaramo o ovom, o zadnjem slučaju, dakle pokušaja zooma, ucjene, nereagiranja na nepravilnosti u VSOA-i koje su utvrđene prije puno mjeseci. Rješenjem, odnosno izvanrednim nadzorom tog istog ureda vijeća za nacionalnu sigurnost, dakle izvanredni nadzor na rješenje, čiji rezultati su dostavljeni samo meni Plenkoviću, i jedini mi smo korisnici tog rješenja, svako drugi kome je to pokazano, to učinjeno na inicijativu i uz odgovornost, onoga tko to učinje. I sad ću jednu stat, računajući da vi ste informirani, da znate šta kaže zakon, šta kaže ustav prije svega, kakva je hrvatska ustavno-pravna praksa u jednom delikatnom području, pa da vidimo tko tu pokušava naći kompromis, usuglasit se. Opet pozivam gospodina Plenkovića na razgovor, ne samo o ovom problemu, nego o nizu drugih nerješenih kadrovskih pitanja, popune važnih dužnosti, pa da vidimo tko je kriv,